stopama apoštola Pavla. Vječna nada u uskrsnuće. Pavao će pisati crkvi u Korintu i puno će jasnije objasniti svoje poglede o budućem životu ovoj crkvi nego i u jednoj drugoj poslanici koju je napisao. U ovoj posebnoj epizodi iz groblja u Korintu želio bih s vama istražiti Pavlovo razumijevanje smrti i kako Isusovo uskrsnuće iz mrtvih donosi nadu koja nadilazi grob, koja se proteže u vječnost. Ali bih prvo želio s vama proći kroz uvriježena mišljenja o smrti s kojima se Pavao susretao dok je boravio u tom velikom gradu Korintu. Prvo je bilo epikurejsko. Susreli smo se s njima u Ateni kad su pozvali Pavla i Stoike da podijeli s njima svoja vjerovanja o Isusu i uskrsnuću na Areopagu. Epikurejce je osnovao Epikurej i oni su imali određen stav prema smrti. On je rekao, smrt, kraljica strahota, za nas ne znači ništa. Dok mi živimo, smrti nema, a kad smrt dođe, nas nema. Da, Epikur je učio da se ne trebamo brinuti zbog smrti, jer dok smo živi, smrt nam ne treba. A kad smo mrtvi, mrtvi smo i zašto bismo se trebali brinuti? Filozofija Epikurejaca bila je, budi sretan, živi za danas, iskoristi priliku i ne razmišljaj o sutra. Pa ipak, smrt dolazi svakome. Kako je German, rimski građanin koji je živio u Gadari, ispravno zaključio u natpisu koji je stavio iznad svoga zakovanog groba. Dragi putniče, kao što si ti, i ja sam nekoć bio. Kao što sam ja, i ti ćeš uskoro biti. Uživaj svoj smrtni život. Da, smrt je velika stvarnost za sva ljudska stvorenja. Prema Bibliji, samo je dvoje ljudi otišlo s ovoga svijeta živo, Enoh i Ilija. Svi ostali morali su se pokoriti stvarnosti smrti. Kad je Pavao došao u grad Korint, bilo je tu mnogo ljudi koji su bili puni osjećaja beznatnosti epikurejske filozofije, koja nije nudila ništa poslije groba. Ovo se ogleda na mnogim nadgrobnim pločama koje su bile pronađene diljem stare Grčke. Nadgrobni spomenici iz 5. i 4. stoljeća prije Krista. Spomenici koji pokazuju majku koja je umrla i pokazuju oca koji donosi maleno dijete, te drži dijete ispred nje. Ipak, majčino lice pokazuje prazninu. Ona ne odgovara jer je mrtva. Ima nadgrobnih spomenika obitelji koja dolazi ocu da bi ga ohrabrila, ali on samo zuri u prazno, ne može odgovoriti. Spomenik majke koja je umrla. Sluga joj daje njezin nakit, ali ga ona ne može uzeti. Njezino dijete povlači je za haljinu, ali ona ne odgovara. Da, bio je to osjećaj beznađa. Smrt je bila beskrajna noć bez jutra. Pavao je došao ovamo, a toliko je mnogo ljudi u tom velikom rimskom gradu bilo zaraženo osjećajem beznadnosti u pogledu budućnosti, beznađe poslije smrti. Ali bilo je i novih filozofskih učenja ovdje u Korintu. Vladajuća filozofija bila je sigurno Platonova. Platon i njegov učitelj Sokrat učili su da smo mi prirodno besmrtni i vjerovali su u poseban dualizam, gdje je tijelo loše, ali je duša dobra. Da je materija loša, ali je duh dobar. Oni su naučavali ovaj dualizam i vjerovali su da se, kad umreš, tvoja duša oslobađa iz zatvora ovog tijela. Oslobođena je da putuje u više predjele.
Učili su da smrt svakako dolazi svakome, ali je se ne treba bojati, zbog toga što ćeš nakon smrti biti slobodan živjeti na višoj razini. Zasigurno je to bila vodeća filozofija ovdje u gradu. Grad je također trgovao i s Egiptom. Grci su se udomaćili u Egiptu. Sigurno je da bi se i egipatsko naučavanje o smrti rasprostranilo u gradu kakav je bio Korint. Grad luka s dosta prometa s Aleksandrijom. Egipćani sa svojim vjerovanjem u zagrobni život koji se okretao oko Ka i Ba, vjerovali su da se u smrti božanska duša oslobađa, besmrtna duša će biti puštena i onda će besciljno lutati dok ne prepozna tijelo umrlog. Jednom kad prepozna tijelo, vratit će se i nastaniti u njemu. Zbog toga su Egipćani mumificirali svoje mrtve. Zbog toga su urezivali slike u svoje lijesove. Uz to, sigurno bi se našli i perzijski ili orientalni utjecaji u gradu Korintu. Prepoznajemo utjecaje koji se vide u ukopanim grobovima u Palmiri u Siriji. Oni su također vjerovali u dualizam između tijela i duše. Oni su također vjerovali da je u smrti duša oslobođena iz tijela da bi otišla u više predjele. Da, zajednička nit koja objedinjuje Platonovu filozofiju i egipatski misticizam te perzijski dualizam jest ideja urođene besmrtnosti ljudskog bića. Ideja da je u smrti duša oslobođena da se vine u više predjele. Pavao je došao u grad i bio je sučeljen s dva glavna stava prema smrti. Jedan je bio osjećaj beznađa, osjećaj da nema ništa iza groba, da je to zapravo beskrajna noć bez jutra. Vidimo ga na poganskim epitafima koji su otkriveni u rimskim katakombama. Doviđenja, majko, nikad te više neću vidjeti. Doviđenja, ljubavi, nikad te više neću vidjeti. Osjeća se beznađe i žalost. Ali on će se također susresti s Platonovom filozofijom, egipatskim misticizmom i perzijskim dualizmom, te njihovim vjerovanjima da postoji nešto onkraj groba, da se duša penje u više sfere. Pavao se sučelio s tim različitim filozofijama u gradu Korintu. Ali one na njega nisu djelovale, jer je njegov um bio ispunjen hebrejskim spisima. Bio je Židov iz Tarza, lučkoga grada koji je bio centar grčke filozofije. Ali Pavao nije bio zaražen grčkom filozofijom. Bio je Židov i njegov je um bio ispunjen učenjem hebrejskih spisa. Tarz je bio na granici istoka, ali nije bio zaražen idejama perzijskog misticizma i dualizma. Pavao nije vjerovao u urođenu besmrtnost čovjeka. Nije vjerovao da tvoje tijelo postaje prašina kad umreš, a da tvoja duša, koja je besmrtna, odlazi u neko drugo postojanje. Pavao je uhićen i kada je došao pred Sanhedrin u Jeruzalemu, rekao je u Djelima 23.6. Moja braćo, ja sam farizej, sin farizeja. Stojim na sudu zbog moje vjere u uskrsnuće mrtvih. Da, Pavao je vjerovao u tjelesno uskrsnuće mrtvih. Rekao je, na sudu sam zbog svoje nade u uskrsnuće mrtvih. Ideja o tjelesnom uskrsnuću bila je strana grčkom umu. Nije je bilo u grčkom riječniku. Kad je Pavao svjedočio pred epikurejskim i stoičkim filozofima na Areopagu u Ateni, rekli su, željeli bismo čuti o tome ponovno. Rekli su da Pavao zagovara tuđe bogove. Da, tuđe bogove. Kako je to mogla biti množina? Mislili su da Pavao govori o dva boga, Isusu i uskrsnuću. Ideja uskrsnuća nije bila u njihovom riječniku. Nije bila niti u riječniku Egipćana. Oni su vjerovali da su Ka i Ba otišli i da će se vratiti kad prepoznaju tijelo. Ta ideja bila je u riječniku perzijskog dualizma. Pavao je rekao, na sudu sam zbog nade u uskrsnuće mrtvih. Vjerovao je u tjelesno uskrsnuće iz groba. Kako je Pavao ulazio u veliki grad Korint, navještao je Isusa Krista, raspetoga. Govorio je kako je taj Isus bio ukopan u grob, mirno počivao preko subote, a onda se vratio ponovno u život prvog dana tjedna. Navještao je uskrsnuće Isusovo.
Da, kao farizej vjerovao je cijelog svog života u tjelesno uskrsnuće. Ali je tek nakon što se susreo s Isusom Kristom na cesti za Damask, shvatio kad se to događa, jer je sam Isus Krist tjelesno uskrsnuo iz groba i to je bila podloga njegove nade u uskrsnuće mrtvih. Pavao je pisao crkvi u Korintu svoje najopsežnije i najpotpunije učenje o ovom važnom predmetu, o smrti. Pročitajmo iz prve poslanice Korinčanima 15.3. redak. Što sam dobio, to bih želio predati i vama kao jako važno, da je Krist umro za naše grijehe prema pismima, da je ukopan, da je uskrsnuo treći dan prema pismima, da se pokazao Petru i onda dvanaestorici. Da, to je bila osnovica Pavlovog evanđelja. Smrt, ukop i uskrsnuće Isusa iz mrtvih. Pavao je učio da je, suglasno pismima, Isus došao u Jeruzalem, da je bio razapet na križu u petak, da je na miru počivao petak poslije podne, da je spavao u grobu za vrijeme subotnjih sati i da se vratio u život u nedjelju ujutro. Nije to bio neki bestjelesni duh koji je ustao. Nije to bila ni duša oslobođena iz tijela. Ne. Pavao je učio da je Isus ustao u tijelu, da je uskrsnuo u savršenom duhovnom tijelu. Isus je ušao u sfere mrtvih. Vidite, stari đavao je izmislio smrt. To je njegova domena. On je prisvaja kao svoju. On je tvrdio da se grčka riječ had odnosi na grob kao njegovo posebno mjesto. On svojata groblja svih mrtvaca. Isus je umro i otišao u had. Isus je umro i otišao u grob, a đavao se tome radovao. Sad ga imam, moje, pod mojom je kontrolom. Njegov sam čuvar. A Pavao dalje govori da se dogodilo čudo nad čudima, da je Isus izišao iz groba živ, u svom tijelu. Živ zauvijek. I Pavao kaže da je to temelj naše nade. Apostol će dalje u poslanici Hebrejima, u drugom poglavlju, 9. retku, napisati zbog čega je Isus trebao doći. Ali sada vidimo Isusa, koji je bio nešto manji od anđela, okrunjen slavom i čašću zbog toga što je prošao smrt, tako da bi milošću Božjom on mogao probati smrt za svakoga. Da, rekao je da vidi Isusa koji je bio napravljen malo manji od anđela, da bi mogao probati smrt, iskusiti smrt za svakoga. Zbog čega je Isus postao ljudsko biće? Zbog čega je ušao u te sfere ljudskih poslova? Apostol u 14. i 15. retku kaže: kako djeca imaju tijelo i krv, tako je i on imao udjela u njihovoj ljudskosti, tako da preko njegove smrti može uništiti onoga koji drži silu smrti, to jest đavla, i osloboditi one čije je živote držao u robovanju njihovim strahom od smrti. Da, Isus je postao čovjek, tako da bi mogao umrijeti, da bi mogao iskusiti smrt i da može onda svojim uskrsnućem uništiti one koji imaju silu smrti. Da, Isus je pobjedio đavla u grobu. Isus je došao natrag u život. I apostol kaže da nas je on oslobodio. Nas, koji smo kroz strah od smrti, cijeli svoj život bili u zarobljeništvu. Bojali se smrti. Ipak, kad je Pavao došao u Korint i kad je suočen s grčkom filozofijom, pitanje je, pa što ako je Isus ponovno oživio? Sokrat i Platon su učili da svatko nastavlja život poslije smrti, da se njihovo postojanje samo mijenja u uzvišeno stanje. Pa što ako je Isus u tijelu uskrsnuo? Zbog čega ti je potrebno tijelo? Duša je mnogo čistija, tijelo je loše. U ovom kontekstu, Isusova smrt nema neko posebno značenje. Pavao se sučelio s ovim različitim stavovima o smrti u gradu Korintu. A ipak je on došao propovijedati Isusa Krista, raspetog. Isusa Krista, razapetog i uskrslog od mrtvih trećeg dana, kao temelj svoje nade i vječnog života. Srž problema jest: ako si u smrti, kad ideš u had, već primio naknadu, bila ona dobra ili loša, zbog čega bi trebalo biti neko buduće uskrsnuće? Ovo mišljenje je čak djelovalo i na ljude u crkvi. Pavao se suprotstavlja ovim neistinama. Ako se propovijeda da je Krist uskrsnuo od mrtvih, s kojim pravom neki među vama tvrde da nema uskrsnuća mrtvih?
Ako li nema uskrsnuća mrtvih, onda ni Krist nije uskrsnuo. Ako li Krist nije uskrsnuo, onda je neosnovano naše propovijedanje, neosnovana je i naša vjera. Ali sad, Krist je uskrsnuo od mrtvih. On je prvenac umrlih. Da, neki su od kršćana ovdje u Korintu učili da nema uskrsnuća od mrtvih. Nema potrebe za uskrsnućem, kad im je duša već otišla na mjesto vječne nagrade. Pavao kaže, ako je to istina, onda nema sile u evanđelju. Pavao kaže, ako je to istina, onda nema ništa posebno u uskrsnuću Isusa Krista. On kaže, da vas ohrabrim da je Isus doista uskrsnuo od mrtvih i da je On prvina svih koji budu vjerovali i da ćemo mi, ako umremo prije nego Gospodin dođe, biti podignuti na njegovu sliku tog velikog dana. Grčka filozofija i druge svjetske religije dijametralno su suprotne hebrejskom konceptu života i smrti. Hebrejski koncept je vrlo, vrlo jasan. Pismo uči da je čovjek smrtan. U Bibliji nema ni jedno mjesto gdje bi se reklo da čovjek ima besmrtnu dušu. Da, riječ duša spomenuta je više od 1600 puta, ali nijednom se ne kaže da mi imamo besmrtnu dušu. Biblija dosljedno uči da je čovjek smrtan. To je bilo Pavlovo razumijevanje smrti i života. On je sigurno bio upoznat s tekstom Job 4.17. Može li smrtnik biti pravedniji od Boga? Može li čovjek biti čistiji od svog stvoritelja? Pavao je shvatio da je samo Bog besmrtan. Pišući Timoteju u 6. poglavlju prve poslanice u 15. retku on kaže, Bog, jedini vladar, kralj kraljeva, gospodar gospodara, koji je jedini besmrtan i koji živi u nedohvatljivom svjetlu, koga nitko nije vidio ili može vidjeti, njemu neka je slava i moć zauvijek. Amen. Grčki filozofi su učili da mi prirodno imamo besmrtnost. Vjerovali su da će se u smrti tijelo raspasti, otići natrag u prah, ali će čista duša biti oslobođena i otići će na višu razinu. To je bilo dijametralno suprotno učenju pisma. Pavao je učio da je samo Bog besmrtan. Ali kada je pisao iz Korinta crkvi u Rimu, podsjetio ih je da su oni tražili besmrtnost. Onima koji uporno traže slavu, čast i besmrtnost, on će dati vječni život. Da, Pavlov um je bio okupiran hebrejskim razmišljanjem. On je razumio da je čovjek smrtan, a jedino Bog besmrtan. Taj čovjek traži besmrtnost i on uči Korinčane da ćemo jednoga dana dobiti besmrtnost. Pazite, kazujem vam tajnu. Svi nećemo umrijeti, ali ćemo se svi preobraziti u jedan hip, u tren oka, na glas posljednje trube. Zatrubit će truba i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi, a mi ćemo se preobraziti. Što se dogodilo u Korintu nije bilo ništa posebno. S opadanjem stare poganske filozofije, mnogi učitelji su pokušali uskladiti miješanje starog i novog. Židov Filon, koji je naučavao dolje u Aleksandriji, u Egiptu, pokušao je uskladiti hebrejska pisma s grčkom filozofijom. Nastojao je uskladiti stari zavjet u Bibliji s učenjem Platona i Sokrata. Ali u svojim korijenima ta dva učenja su dijametralno suprotna. Hebrejska pisma uče, kad ljudi umru, oni zapravo spavaju. Oni će spavati sa svojim očevima sve do vrlo sigurnog događaja u budućnosti, događaja uskrsnuća. Daniel 12 odličan je primjer za ovo. No Platon je učio da je u smrti besmrtna duša oslobođena iz tijela i ide na uzvišenije i čišće mjesto. To je izazvalo veliku zbunjenost, čak i u Jeruzalemu u Pavlovo vrijeme. Kako je evanđelje prodrlo u grčko govorno područje, problem se još produbio. Poslije Pavlove smrti, problem će se ponovno pojaviti u mjestima kao što su Korint i drugi grčki gradovi. A ova ideja o besmrtnosti duše ponovno će se vratiti čak i u kršćansko razmišljanje.
Prvi čovjek za kojeg imamo zapisano, koji je prihvatio ovo kao kršćanin, bio je Atenagora. Atenagora, grčki odvjetnik koji je izučio grčku filozofiju, pisao je 187. godine prije Krista o svom kršćanskom vjerovanju u besmrtnost duše. Znate li na koji redak iz Biblije ukazao? Niti jedan iz Starog Zavjeta, niti jedan iz Novog Zavjeta. Umjesto toga, citirao je Platona. Da, njegovo razmišljanje, školovanje, obrazovanje, bilo je na temelju Platonovog razmišljanja. I sada on to umeće u pisma. To je bila strana ideja za Bibliju, ali je došla iz grčke filozofije. I, malo pomalo, postupno je počela prožimati crkvu, sve dok nije zamijenila samu ideju spavanja do uskrsnuća. Pavao je zabrinut u vezi s tim, pa tako piše crkvi u Korint da je protiv poganskih filozofija i poganskih ideja o besmrtnosti duše. Pisao im je da prihvate dobru vijest o Isusovoj smrti, ukopu i uskrsnuću od mrtvih. On kaže, Isus je pobijedio zadnjeg neprijatelja, pobijedio je smrt, i to je temelj naše nade, nade u budući život. Kroz cijelo pismo provlači se jedno učenje, da mi spavamo do dana uskrsnuća. Isus je jasno naučavao u Ivanu 5. poglavlju. Ne čudite se tomu. Dolazi naime čas kad će svi koji počivaju u grobovima čuti njegov glas, te izići iz njih. Koji su činili dobro, na uskrsnuće, na život. Koji su činili zlo, na uskrsnuće, na propast. Kad će se to dogoditi? Isus kaže, njegov glas će se čuti. Pavao kaže da će se dogoditi s glasom arkanđela, s trubom Božjom. U posljednjoj trubi, truba će zatrubiti i mrtvi u Kristu će ustati prvi. Onda će se ovo staro, smrtno tijelo obući besmrtnošću, ovo pokvarljivo obući u nepokvarljivost. Dosljedno učenje pisma je da smo mi smrtni, da tražimo besmrtnost i da dobivamo besmrtnost kad se Isus bude ponovno vratio. Ako umremo prije nego što se to dogodi, izići ćemo iz groba i obući se u besmrtnost. Ako još uvijek budemo živjeli kad se to dogodi, uzdići ćemo se u zrak i dobiti dar besmrtnosti tada. Ali upravo sada imamo sigurnost dara vječnog života. Imamo ga, naš je, i dobivamo ga kao dar koji nas ohrabruje. Ali što se događa sa zlima? Hoće li i oni ustati od mrtvih? Isus kaže, naravno, i dobri i zli će uskrsnuti. Neki će ustati na vječni život, a drugi na vječnu smrt. Čini se da Pavao citira Isusove riječi kada svjedoči Feliksu. Ali ovo ti priznajem, ja slijedim put koji oni nazivaju sljedbom i tako služim Bogu Otaca svojih, vjerujući u sve što stoji pisano u zakonu i prorocima. Ja se uzdam u Boga, kao što se uzdaju i oni sami, da će uskrsnuti pravedni i nepravedni. Zato se i sam trudim da uvijek imam čistu savjest i pred Bogom i pred ljudima. Pavao je učio da će biti uskrsnuće pravednih i bezbožnih. Isus je učio o dva uskrsnuća. Da, Daniel je izgleda bio izvor i za Isusa i za Pavla. Čini se da su se pozivali na njegova učenja. Daniel u 12. poglavlju opisuje vrijeme, veliko vrijeme nevolje, koje se nije vidjelo otkad su ljudi na zemlji. I upravo u to vrijeme ustaće Mihael, veliki knez, za svoj narod i silno će ih izbaviti. Drugi redak 12. poglavlja kaže da će mnoštvo koje sniva u prahu zemlje ustati, neki na vječni život, a neki na vječno prokletstvo. Spavat će u prahu zemlje, sve do velikog događaja uskrsnuća. To je blažena nada Evanđelja. Smrt nije kraj. Naša nada ide preko groba, nadilazi lijes. Pavao to sažima u 18. retku riječima, stoga tješite jedan drugoga tim riječima. Kakve ohrabrujuće riječi. Vjernici nisu imuni na tragedije. Vjernici nisu imuni na strašnog žeteoca smrti.
Ali mi imamo nadu koja nadilazi grob. Imamo nadu koja nadilazi lijes. Naša nada je utemeljena na Isusu Kristu i njegovoj pobjedi nad smrću i njegovom uskrsnuću iz mrtvih. Naša je nada utemeljena na činjenici da će se jednog dana Isus sam Gospodin vratiti s neba s povikom, glasom arkanđela i trubom Božjom i mrtvi u Kristu će ustati prvi. Pavao kaže, nemojte žaliti kao oni koji nemaju nade. O prijatelju, možda si ti izgubio nekog dragog. Možda si izgubio supružnika, dijete, roditelja, brata, sestru, prijatelja. Možda tvoje srce tuguje baš sada. Pavao kaže da postoji radosna vijest, da ne tugujemo kao oni koji nemaju nade. Ako su naši dragi umrli vjerujući u Isusa, nadamo se da ćemo ih ponovno vidjeti. Imamo nadu da postoji nešto više od ove sadašnje stvarnosti, više nego ovaj sadašnji svijet. Ova nada je utemeljena na radosnoj vijesti da će jednog dana Isus sići s neba i doći ponovno drugi put i uskrisiti one koji su umrli vjerujući u njega. To je velika nada. To je plod evanđelja. Veoma je zanimljivo da u katakombama Rima možete čitati poganske epitafe koji kažu zbogom moje ljubavi, zbogom zauvijek. Zbogom majko, nikad te više neću vidjeti. Zbogom oče, zbogom zauvijek. A onda je Isus došao u ljudskom tijelu. Bio je utjelovljen, živio život i umro savršenom smrću. Vratio se u život uskrsnućem od mrtvih. Kršćani su umrli s pobjedničkom nadom. Obično su bili sahranjeni u katakombama odmah do neznabožaca. Na njihovim grobovima piše, doviđenja majko, vidjet ću te opet kad Isus dođe. Doviđenja moja ljubavi, vidjet ću te onog sretnog dana. Bili su ispunjeni nadom zbog toga što je Isus, njihov gospodin, pobjedio smrt. Smrt nije više bila beskrajna noć bez jutra. Smrt više nije bila vrijeme za tugovanje, jer tu je bila nada. Isus je pobjedio smrt i oni su željno čekali vrijeme kad će njihovi dragi živjeti ponovno. Isus je rekao da dolazi vrijeme kad će mnogi koji spavaju u zemaljskom prahu čuti glas Sina Čovječijeg i ustati iz svojih grobova. Kako li će to slavno vrijeme biti kad Isus ponovno dođe? Ova nada nije osnovana na neznabožačkoj filozofiji. Ova nada nije utemeljena na Platonovom učenju o besmrtnosti duše. Nije osnovana na nekoj ideji novog doba ili filozofijama koje su se uvukle u kršćanske crkve kroz Atenagoru i ostale u prošlosti. Ova nada je čvrsto utemeljena na Isusovom uskrsnuću od mrtvih i činjenici da će, vrlo skoro, jednog dana, On ponovno doći i pozvati vjernike koji su umrli u njemu, iz grobova, da bi mogli živjeti zauvijek. Pomolimo se. Nebeski oče, ovdje na ovom groblju u Korintu, zahvaljujemo ti za silnu poruku koju je apostol Pavao dao crkvi ovdje. Učenje koje je bilo puno nade kad je rekao, slušajte, otkriću vam tajnu, svi nećemo umrijeti, ali ćemo se preobraziti u jednom hipu, u trenu oka. Oče, hvala ti za ovu blagoslovljenu nadu. Molim da se kroz nju ohrabri svako srce. U Isusovo ime. Amen. Iz ovog prekrasnog groblja ovdje u Korintu, želimo vas ohrabriti da nam se pridružite u našem sljedećem nastavku, u kojem će Pavao posjetiti lijepi grad Efes. Thank you.